imaš kad ti i zemlja tvrda, tamo gdje Bog je ufanje nada, gdje čovjek svaki Bogu se moli, tamo gdje ljubav i sloga vlada. Sišla je krava, kraljica mira, bezgrešna djeva i naša mati. Poruke njene u vječnost vlade, joj ćemo svoje živo. Vjeru, ufanje ljubav, ona nam nosi, za nas se moli, ona nam ravna putove naše, ona nam blaži sve naše boli. Kad briga svlada, nevolja stisne, nevolja stisne, i tad je s tobom, i tad je s tobom nebeska mati. Pruži joj ruke, pruži joj ruke, otvori srce, otvori srce, i Bog će vječni, i Bog će vječni život, život ti dati. Sišla je krala, kraljica mira, bezgrešna djeva i naša mati. Poruke njene u vječnost vode, noj ćemo svoje živote dati. Sišla je krala, kraljica mira, bezgrešna djeva i naša mati. Bio iz Donje Žveke za mjesec zajednice. Za interes Francuzovičani kom. Da bi on govorili vezano za ovaj projekat. Pa, mislim, koje je značenje, koje je pokrenuo škola i tako. Pa ovo je tradicija. Što kažu, već im bošće mi to održavamo, izlazimo za dan kako smo svetili. Djeci je svoje rodine. A čujem da smo i područne škole, Boće da, i Vodačke uključili ovaj projekat. Da, i oni isto idu samo će u pola 11 u Voću, a u 11 je u Vodačke. Ove godine samo i još, što smo znači mi predstavnici udruga, yes, se uključili da bi ta naša dječica vidjela nas, da smo mi prisutni tu, da ono što bude tu dječicu interesiralo vezano za bilo kojeg od naših 20 trojice poginulih, znači iz ove župne zajednice, ako nas pitaju da im mi kažemo ono što oni budu, da im možemo odgovoriti. Znači, na svako njihovo postavljeno pitanje. A ovaj projekat i ostaje ovo tradicija, znači da mi predstavnici udruga sa našom školom, i ovaj puta bi se zahvalio rukovodstvu naše škole na čelu sa ravnateljem, što je znači krenuo u ovu aktivnost sa našim župnikom, da se ovo, da ovo bude jedna tradicija. Uključili su i mjesne zajednice i više da, udruga. Da. Sve udruge koji istekli iz Domovinskog rata, ravnatelj škole. Hvala što pratite kanal.
Staze poredate sa svijećama po dvoje. Ajmo. Samo svijeće, samo svijeće. A vi ostali ostanite ovdje bez svijeća. Ostanite ovdje. Nema svijeća. Ajde krenu. Sada upalite svi svijeće u svojim rukama. Ja, popalite. Da odmah riješimo to. Biblija tvrdi da je zlo vrlo rano ušlo u povijest čovječanstva. I sjećate se svi one lijepe priče iz Biblije, poučne, jake, o dvojici braće. Jedan se zvao Kain, a drugi se zvao, ponovi, Abel. To su dva sina Adama i Eve. Dakle, Biblija stavlja taj događaj odmah u početku, ja bih rekao, kada je u početku povijesti, kada je čovjek saznao za sebe da je čovjek. Kad mu je Bog udahnuo razumnu dušu. Možda je dotle čovjek živio i mi imamo faze, iz biologije se zna i drugih znanosti, da je čovjek imao jedan prirodni razvoj, ali u jednom trenutku se odvojio od svih drugih bića. Mnogi su učitelji i biolozi prije 30 godina, 20 koliko je prošlo, tvrdili da je čovjek nastao od majmuna. Međutim, društvo majmuna je ostalo i dalje društvo majmuna, a čovjek je otišao u neku novu fazu. Dakle, da li je Bog izabrao baš jednu vrstu, ajmo kazati, majmuna koji su postali ljudi, a onda njegovo društvo ostale su ostale u vrsti majmuna od onda do danas i ništa se posebno nisu mijenjali, osim veličinama i tako dalje, jer prema prirodnim uvjetima gdje žive i staništima, a čovjek je
stalno napredovao, ne toliko u fizičkom smislu, na njega djeluje također priroda, ali u nečemu je jedinstven. Bio crnac, bio bijelac, bio žute rase, ne znam koje, ili ove ili one nacije, ima jednu dušu, ima neku posebnost koja je jednaka svima. Po boji kože, po rastu, po vesili, po veličini i tako dalje, mi smo različiti, ali kad nam je teško, jednako plačemo, kad nam je lijepo, podjednako se veselimo. Znamo biti zli, znamo biti jako dobri. I tu smo otprilike čudesno jedinstveni. I u tom smislu priča se o Kainu i Abelu, dvojici rođene braće. To Biblija hoće reći da su svi ljudi brat i sestra prvenstveno, odnosno brat i brat. Ovdje se govori dva muškarca koji se sukobljavaju. Jer su, to je bila ta kultura, kada je nastajala Biblija, tada su uglavnom muškarci vodili ratove. Danas se već i žene u to miješaju, nažalost. Dakle, u tom smislu, Kain je bio čovjek koji je bio prkosan, ohol, brat je njegov bio blaži Abel, i kad su se Bogu molili, Biblija kaže da je Abel imao nekako veći blagoslov. Što je on imao veći blagoslov, što je njemu bolje išlo u životu, kod ovoga i drugoga rasla zavist. Mjesto da se promijeni iznutra, on je u sebi sve postajao gori, jednog dana je ubio brata Abela. I sakrio ga. Odvuku ga u grmlje. I kad ga Bog sada pita gdje ti je brat Abel, a on kaže nisam ja čuvar svog brata, pravi se nevješt. O, ne znam gdje. To je ta opet, ajmo kazati, ljudski lopovluk, da svoje zlo kao sakrije. Možemo mi sakriti zlo jedni od drugih. Ali ima stara poslovica, zaklela se zemlja raju, da se sve tajne jednog se dana će se otkriti. Prema tome, ovaj je htio sakriti, ali ga je Bog otkrio. I nama ostavio svjedočanstvo o nama. I danas žive Kaini i Abeli. I ovdje među nama ima puno koji su skloniji Kainu i bolje vjeruju Kainu nego Abelu. Iako je Abel bolji čovjek. Ali ima i Abela koji su dobri. A onda tako u svijetu, u našim selima, pa onda dalje. I tako dolazi do sukoba među ljudima iz raznih, posebno iz interesa. Interesi su broj jedan problem i zavist. Dok sam ja uspio, onda onaj ne može da trpi moj uspjeh. Misli da sam njega nešto oštetio. Možda ponekad i jesam. Zato oni koji uspijevaju u životu moraju voditi računa da nikoga ne oštete. Manje će imati zavist. Ako nekoga oštećuju, onda nastaje pobuna i onda evo imamo to što imamo na sve strane svijeta. Imali smo takvu i ovdje jednu nevolju. I imamo još, ona još traje među nama. Nažalost. Još se nismo oprali od toga, očistili. Bili smo napravili jednu lijepu državu koja se zvala Jugoslavija. Sa lijepim republikama, narodnim uređenjima i tako dalje. A onda smo bili zli, jedni Kaini, jedni Abeli, i obratno, svima je bilo takvi. I to se je miješalo 70 godina, a onda rezultat, imamo to. Imamo mrtve danas ovdje, imamo mrtve da širom to prostor. Zašto? Kako? Imamo o tome različitih teorija. Imamo o tome različitih mišljenja,
nažalost, još ne imamo iskrenih poštenih istorčara, političara, učitelja, svećenika, sveštenika, imama. Ne imamo dovoljno jakih ljudi da izvuku pravu istinu i da je na svakim spomenicima kažu i da taj način olakšaju, ja bih rekao, duhovno izbuđeno se ljudi koji su krpne toga odluka. Da jednog dana dobijemo pravu sliku. Ajmo kazati, mi smo krivi, ali pa neko ima krivu. Ili veći broj krivi. Jedne i druge, pa onda i... Pa kad se tu složimo, onda ćemo kazati Kain i Abel. Dva rođena brata. Nažalost, ajmo povratiti to opet. Bog je, evo, tražio od Kaina, kasnije se Kaje i tako dalje. Nije ostala je ta lijepa slika, kako treba nastojati, evo mi smo poslije toga ostali svi, kako treba nastojati ipak širiti dobro u ovom svijetu. Ova knjiga, vi ste je vidjeli, čuli i tako dalje, ja sam evo donio 5 primjeraka za vašu biblioteku. U njoj ćete moći naći vaš povjesničar koji bude vam predavao u najnovije vrijeme ako ima šta o tome. Ali može se tu dosta daći dobrih stvari, koja kuša protumačiti gledište ljudi koji su ovdje poginuli i oni koji su ostali iza njih o ratu koji je dogodio se u prije 15-20 godina. Koliko je to bilo? Ona je dosta realna. To su uglavnom tekstovi koji su nastali i slike koji su nastali u tijeku tog rata. Oni su iznosili svoj doživljaj tog trenutka. Naravno da ima tu mnogo toga i možda i pretjeranoga i hvale i samo hvale ima i tako, ali između svega ipak može se otkriti jedan dio istine, ne cijela istina o prošlom ratu. A to je, što spada na mudre historičare, povjesničare, pa i mene ovdje i na sve vas, da otprilike stišamo svaku riječ koja je suvišna i da se učimo ići putu pomirenja, ne zaboravljajući zla. Kako ne smijemo zaboraviti zlo Kainovo, jer ako zaboravimo onda ne znamo šta je zlo, pa nećemo se moći onda boriti protiv zla. I u sebi i u drugima. Ne smijemo to zaboraviti radi nas kako bismo bili bolji. Prvo mi, prvo iz naše sredine, a onda i drugima pomogli iz drugih sredina. Evo to je ono bitno što sam vam želio danas ovdje na ovom satu povijesti, ovo je sat povijesti za vas, reći kad je u pitanju ovaj naš posjet i polaganje vijenaca i svijeća i tako dalje na ovaj spomenik. Vi znate dobro da je u ovoj bojni iz naše župe ovdje zove poginulo 23 momka, tu su jedna njihova imena, a u cijeloj bojni boće i zove 51, činim se, ovdje imamo slik, je li tako? 56, zaboravio sam broj. 56, prema tome, 56 momaka s ovog prostora smo izgubili, zbog čega danas kad bi čovjek to računao, eto imamo tu materijalna dobra, smo sačuvali, ali duboka tuga je u našim srcima i ne smijemo ih nikad zaboraviti. Eto, u tom smislu se sada i pomolimo, prvo za njih, a onda i za one kojima su se oni svađali, odnosno bili izloženi protiv njih. Nisu oni jedni protiv drugih svađali. Drugi su od ozgo to fino servirali, nas doveli u takvu situaciju,
a onda ti drugog izlaza nema, da je ona sirotinja, glavnom je to sirotinja, na ovaj ili onaj način, ona je platila glavom i plaća i dan danas. A mudrijaši, oni o tome puno ne misle. Kad bi malo više mislili, manje bi imali ovih nevolja i ovdje kod nas, a vidite šta se dogodilo u Libiji, šta se događa u drugim državama svijeta, krv, krvoločnost, ružnoća, a mogli bi po ljudi, Bog da mi je dao takvu divnu zemlju, evo kažu danas da se rađa 7 milijarditi čovjek, evo, 7 milijardi, prema tome se rodio noćes, 17 milijardi na zemlji, a još ima prostora, vidite koji je ovdje i koliko ima neobrađeno. Bog je dao i pameti i svega, samo kad bi mi htjeli slušati Božji zakon u svom srcu i onome što nam je Bog ostavio preko svojih velikih ljudi kao što je Mojsije i drugi velikani naše povijesti. Dobro. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Iz dubine vapijem tebi, Gospodine, Gospodine, čuj glas moj, neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se, Gospodine, grijeha budeš spominjao, Gospodine, ko će opstati? Ali u tebe je praštanje da bismo ti služili. U Gospodina se uzdam, duša se moja uzda u njegovu riječ. Duša moja čeka Gospodina više no zoru straža noćna. Neka duša moja čeka Gospodina, jer u Gospodina je milosrđe i njegovo je obilno otkupljenje. On će spasiti sluge svoje od svih grijeha njihovih. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hrup naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Živali u miru. Amen. Svima njima, da bude Gospodin milosrdan. Ovdje smo imali još prije spomenik jedan, koji je nažalost uklonjen, trebalo bi ga vratiti, i njima koji se spominju, svi oni koji su izgubili svoje živote u tim našim ratovima, našim nevoljama, ne smijemo ih zaboraviti. Nek se Gospodin, kako rekoh, smiluje i onima koje mi smo, koji su oni nazivali neprijateljima, pa i mi danas znamo reći da su neprijatelji, a ja sam rekao, to su najmanje krivi ljudi, ti koji su takvi što su bili po tim našim linijama i rovovima, i zato se pomolimo i za njih. Ajmo izmoliti Oče naš svi zajedno. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hrup naš svakdanji daj nam danas, i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Svjetlo svjeća neka svijetli. Počivali u miru Božjem.